Blažo Štjepanović, ljubavlju izmjereno vrijeme. Moramo se braniti od crnih vulkana uma. Jedan krvavi zub i dalje svijetom putuje. Ima divljih mišića i zlih snova. Treba više topline za ljubav. Treba ljubavlju izmjeriti vrijeme. Ima mnogo grimasa bola. Moramo iz pjesme istjerati mrtve i presvući oko himnom ljepote. Naučiti ljude da pišu pjesme, obnavljaju rijeke i gaje šume. I kad im postane tjesno na zemlji, kada se uz novi bol razlete po zvijezdama, vratiti se svojoj budućnosti, mladi i zaljubljeni, pobići iz potoka krvi i sjajem naživjeti prah. Moramo sa svakog neba skinuti crnu dugu, pustiti u prostor crvene ptice i ovu planetu proglasiti za užu otadžbinu.